Dobar dan svima. Svima koji su došli popratiti ovu prilično važnu, rekla bih, javnozdravstvenu temu, a to je prevalencija prekomjerne tjelesne mase i debljine u djece. I dobar dan svima koji su se online uključili, jer takva su vremena. Nadam se da ćemo doprijeti čak do većeg broja ljudi u ovoj situaciji kada je to online. Kroz cijeli program će vas voditi jedna od dvije osobe koje su u ovom kozi krugu najviše participirale uz čitav niz drugih, a to je Helena Križan. Pa ja pozivam Helenu da krenemo s programom. Dobar dan svima. Danas, kao što znate, možda obilježavamo Svjetski dan debljine. To je dan na kojem nastojimo podići svjesnost o debljini kao bolesti koja ima kompleksne uzroke. Debljina je sve učestalija u današnjem društvu i predstavlja velik javnozdravstveni izazov, a kako bismo bolje odgovorili na taj izazov, uvijek je važno dobro upoznati neprijatelja, dakle u tom smislu je nama jako važno dobro poznavati razmjere ovog problema i rizike koji pridonose njegovom nastanku. Pa eto, upravo zato smo se mi danas na Svjetski dan debljine ovdje u Hrvatskom zavodu za javno zdravstvo okupili kako bismo predstavili nove rezultate Europske inicijative praćenja debljine djece u Hrvatskoj, ili kako je mi skraćeno zovemo krokozi sa ovim preslatkim našim maskotama, malim krokodilićima. Za početak ja bih zamolila doktoricu Ivanu Pavić-Šimetin, zamjenicu ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, koji je naš domaćin danas ovdje, da pozdravi sve ovdje prisutne kao i one koji nas gledaju putem video linka. Evo, dobar dan svima. Pa najprije bi sve vas htjela pozdraviti u ime ravnatelja CAPAK-a i u ime Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, jer evo radi se o istraživanju koje je izrazito važno za Hrvatski zavod za javno zdravstvo, ali i za cijelu Hrvatsku i za našu usporedbu sa drugim zemljama, da vidimo gdje smo i kakvo je zdravlje naše djece na ovom području u odnosu na djecu iz drugih zemalja. Moram reći da je prije ove sad pandemije koju imamo sa koronavirusom se termin pandemija zapravo u proteklih nekakvih 10 i više godina najviše upravo vezao uz pitanje debljine kod djece, jer se zapravo u dokumentima od Svjetske zdravstvene organizacije i drugih relevantnih institucija zapravo govorilo o pandemiji debljine kod djece i čak se uvodio termin globicity kao jedan spoj debljine, termina debljine i pandemije. Možda nas je sad ova pandemija sa koronavirusom na neki način omela u razmišljanju o debljini, no zapravo i o problemu debljine, no zapravo će vjerojatno te dvije pandemije se povezati zajedno i kroz ovu pandemiju zapravo još i više moramo razmišljati o ovoj pandemiji debljine koju imamo. Istraživanje krokozi je od izrazitog značaja, pogotovo sad ovo zadnje val koji je napravljen 2019. godine, školska godina 18-19, zato što će nam dati dobru podlogu da vidimo kakva je situacija bila sa djecom kod nas u Hrvatskoj prije početka pandemije, pa onda kad bude bio novi val zapravo vidjet ćemo na koji način je ova pandemija i ova činjenica da su nam djeca sigurno manje tjelesno aktivna, a više zatvorena kod kuće, više vezana uz ekrane, na kraju krajeva i nastava često mora biti na daljinu. Na koji način je to utjecalo na njihovo zdravlje, pa znači ovo moramo promatrati kao nekakav temelj za to da imamo uvid na koji način je pandemija koronavirusa zapravo utjecala na zdravlje i dobrobit djece
u području vezanom uz debljinu, uz pravilnu prehranu i tjelesnu aktivnost. Pa evo, zbog toga se izrazito radujem i osobno da čujem podatke koje ćemo danas čuti ovog istraživanja i mislim da će nam biti izrazito vrijedni u planiranju nekakvih daljnjih mjera i aktivnosti na nacionalnoj razini. Pa evo, hvala vam svima puno i evo, poslušat ćemo vrlo rado rezultate istraživanja. Evo, zahvaljujem doktorici Pavić-Šimetin. S nama je danas ovdje i profesorica Mirjana Kujundžić-Tiljak, ravnateljica Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar, škole koja nosi ime po jednom od naših najpoznatijih liječnika i zaslužnih javnozdravstvenjaka i škole koja nastavlja sa njegovom tradicijom i koja ima zaista veliku ulogu u prevenciji debljine i borbi s ovim javnozdravstvenim problemom. Evo, molim profesoricu. Poštovana zamjenice ravnatelja Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, doktorice Pavić-Šimetin, poštovana profesorice Musić-Milanović, voditeljice CRO-COSI projekta, poštovani predsjedniče Hrvatskog liječničkog zbora profesor Krznarić, poštovani predsjedniče Hrvatskog društva za prevenciju debljine, ne znam jesam dobro rekla, profesor Štimac i poštovana doktorice Pejnović-Franelić, naša liaison officer za Svjetsku zdravstvenu organizaciju, nedavno izabrana u Hrvatskoj. Poštovani kolegice i kolege, gospodo iz medija, ja vas pozdravljam u ime Škole narodnog zdravlja Andrija Štampar, koja, svi ćete znati, ima dugu tradiciju obrazovanja mladih ljudi, razvoja javnozdravstvenog, znanstvenog i stručnog djelovanja i suradnje s nacionalnim i međunarodnim institucijama. Danas na predstavljanju rezultata ovog istraživanja zgodnog akronima CRO-COSI ja se zbilja osjećam vrlo sretno i ponosno. Provedba ovog istraživanja važna je za Školu narodnog zdravlja, prvenstveno zbog toga što je voditeljica istraživanja u Hrvatskoj, profesorica Sanja Musić-Milanović, ne samo djelatnik Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo, već i djelatnica Škole narodnog zdravlja i Medicinskog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu, te time ovo istraživanje ima vrijednost za naše obje institucije. S druge strane, dr. Andrija Štampar, kao jedan od osnivača Svjetske zdravstvene organizacije, koja je koordinator cjelokupnog COSI istraživanja, bio je i osnivač naše Škole narodnog zdravlja, a i ovog Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo koji se tada zvao Higijenski institut, odnosno cijela institucija je bila Higijenski institut s Školom narodnog zdravlja. Jel? Prije više od 90 godina. Upravo naš veliki učitelj, dr. Andrija Štampar, nam je svima na poseban način ugradio ovu javnozdravstvenu svijest i strast kojom zaista većina ljudi koji rade u javnom zdravstvu djeluje i koju mi kroz organizaciju brojnih oblika nastave nastojimo prenijeti mladima. Neupitno je u ovo današnje vrijeme u kojem živimo koja je uloga javnog zdravstva, javnozdravstvenog mjera i prevencije. Svi svjedočimo važnosti tog načina koji nam je Štampar ugradio. Provedba ovog istraživanja o kojem smo se danas okupili na način na koji nas je i učio Andrija Štampar na terenu, prema konceptu da liječnik treba tražiti pacijenta, a ne obrnuto, prilika je za uvid u stvarno stanje zdravlja i uhranjenosti djece, njihovih navika i za nadogradnju intervencija kojima ćemo preventivno djelovati na problem debljine u djece u Hrvatskoj. Uključenost Škole narodnog zdravlja u provedbu CRO-COSI istraživanja me posebno raduje jer omogućuje da se studenti diplomskih i poslijediplomskih studija aktivno uključe u znanstveno-istraživački rad, što će doprinijeti njihovom profesionalnom razvoju te ih naučiti na koji način da u svom radu koriste javnozdravstvene metode. Moram istaknuti taj terenski rad kao veliku vrijednost
ovog istraživanja. Prikupljanje podataka u školama, okruženjima u kojima djeca provode velik dio svog vremena, proizašlo je iz suradnje između dva sektora, sektora zdravstva i sektora obrazovanja, koja je neophodna ukoliko želimo zaustaviti problem debljine u dječjoj dobi i doprinijeti ostvarivanju jednog od globalnih ciljeva Svjetske zdravstvene organizacije do 2030. godine. Ali, isto tako, na ovaj način možemo doprinijeti unapređenju zdravlja budućih generacija djece u Hrvatskoj, te Škola narodnog zdravlja apsolutno podržava provedbu ovog istraživanja i uvijek je na raspolaganju za suradnju buduću. Hvala. Hvala profesorici Kujundžić-Tiljak na ovim zaista lijepim i poticajnim riječima. Europska inicijativa praćenja debljine u djece inicijativa je koju vodi Europski ured Svjetske zdravstvene organizacije. S tim uredom Republika Hrvatska već dugi niz godina zaista uspješno i blisko surađuje, pa će nam se zato danas sljedeća obratiti voditeljica Ureda Svjetske zdravstvene organizacije u Hrvatskoj, časnica za vezu, doktorica Pejnović-Franilić. Poštovani uzvanici, kolegice i kolege, dame i gospodo, pred ovako istaknutom i cijenjenom publikom prvo bih htjela iskoristiti priliku i čestitati Hrvatskom kozi timu što je po drugi puta u Hrvatskoj koordinirao i proveo ovo istraživanje. Europska regija Svjetske zdravstvene organizacije najviše je pogođena nezaraznim bolestima, a pretilost je veliki javnozdravstveni izazov danas u vremenu u kojem živimo. Kroz ovo istraživanje zemlje su prepoznale potrebu za usklađenim i sustavnim praćenjem djece u svrhu oblikovanja strategija u borbi protiv pretilosti. Željela bih naglasiti važnost suradnje Svjetske zdravstvene organizacije i istraživačkih institucija koje osiguravaju kvalitetne podatke za donošenje utemeljenih odluka u kreiranju politika i praksi. Aktualni europski program rada Svjetske zdravstvene organizacije pod nazivom Ujedinjeni u akciji za bolje zdravlje u Europi svojim inicijativama može pridonijeti izgradnji zdravstvene kulture u kojoj se svima omogućuju zdravi izbori u svakodnevnom životu. Trebamo tražiti nova rješenja za brže i učinkovitije preventivno djelovanje. Za učinkovitu provedbu od ključne su važnosti partnerstva, čvrsta suradnja među resorima, mobilizacija cjelokupnog društva gradeći konsenzus oko zacrtanih ciljeva. Danas živimo drugačije nego prije 20-ak godina ili više. Mladi vode sve digitalniji život. Sa svojim izborima pa i sa obrazovanjem pristupaju elektroničkim putem. To nama pruža i nove mogućnosti za komunikaciju s njima uz neke nove, inovativne javnozdravstvene poruke. Ne smijemo zaboraviti koliko je važno ulagati u budućnost, ulagati u mlade, u njihovo zdravlje i njihovu dobrobit. S velikim zanimanjem iščekujem prikaz rezultata kozi istraživanja. Evo i na kraju, kako sam zamoljena, 2-3 rečenice za naše kolege koji nas promatraju online na engleskom. Once again, I would like first to take this opportunity in front of this distinguished audience to congratulate the Croatian COSI team for coordinating and conducting the service second time in Croatia. Obesity is a big public health challenge of our times. We have to look for new solutions for faster and more effective prevention actions. I would like to stress the importance of collaboration between WHO and research institutions, which enables to provide quality data for decision making to inform policy and practice. I hope that we will not forget how important it is to invest in our youth, in their health and well-being. So I'm very looking forward to hearing the results. Thank you. Hvala vam svima.
Hvala doktorici Pejnović-Franelić. Kao što ste čuli od nje, Europski ured Svjetske zdravstvene organizacije zaista prepoznaje debljinu u djece kao jedan zaista važan i trenutno aktualan problem i osim ove europske inicijative praćenja debljine u djece, oni poduzimaju brojne inicijative kako bi se širenje ove bolesti u europskoj regiji suzbilo. Iznimna nam je čast što će nam sada te aktivnosti predstaviti dr. Kremlin Wickramasinghe, voditelj programa za prehranu, tjelesnu aktivnost i debljinu u Europskom uredu Svjetske zdravstvene organizacije. Hello, greetings from the WHO Regional Office for Europe, and I'm Kremlin Wickramasinghe from the WHO European Office for Prevention and Control of Non-Communicable Diseases based in Moscow, where the Nutrition, Physical Activity and Obesity program is based. So I'm delighted to send you this message on this day, on the World Obesity Day, when you are organizing this very important event. As you know, Croatia has been a member of the Childhood Obesity Surveillance Initiative, COSI initiative of our regional office since 2015. We have had a great collaboration so far, and Croatia has contributed to our understanding and sharing experience with other member states involved in this project. So first, congratulations to Dr. Sanja Milovic, who is the principal investigator of COSI, and her team and all the others who supported this round 5 data collection for completing collecting all the data in 2018-19 period. And we look forward to hearing more about that data and how we can use them to inform policies. Let me share some slides to take you through my presentation. And as I mentioned, we have many countries who have joined the COSI initiative compared to round 1, which we had in 2007 and 8. The latest round 5, where Croatia participated, we had nearly 45 countries committing to collect data. Some of them are still going through that process, but we are delighted with this progress we have. And again, congratulations to Croatia for completing the round 5 data collection. I'm not going to present any round 5 data because at regional office level, we are still collecting that data from individual member states and compiling them. So this slide shows our round 4 data across the region. As you can see, not just in Croatia, we have many countries where nearly 40% of the boys in this age group are overweight or obese. And for girls also, we have similar rates in many countries. Therefore, childhood obesity is a problem across the region where we need to work together and share our evidence, our knowledge, and how to address these challenges we have. To bring this knowledge and evidence together at regional office, we have been working on a supplement from COSI data, which will be published by Obesity Reviews in few weeks. This is yet to come out in May, and we hope this will provide all this information at one place to be used by policymakers. This review will publish several papers looking at trends of COSI and across the region, and also looking at socioeconomic inequalities in overweight and obesity, and also other technical issues such as waist circumference and waist to height ratio in measurement of children. Also, it will look at socioeconomic disparities in physical activity, sedentary behavior, and sleep, some of the differences in food habits among these children, some urban and rural differences in frequency of fruits and vegetable or soft drink consumption, and also it will show some example of how having this data has been helping countries to drive the policy progress. So, as I mentioned, what we really want is countries to collect data, but also to use that data to drive policy progress and turn this curve to tackle childhood obesity. At regional office level, we have been producing these statistics, summarizing them, and presenting to describe the problem and also to identify possible solutions. We are trying to take a life cost approach, so really provide intervention from the nutrition of mothers, pregnant mothers, support breastfeeding across the region, and early nutrition, etc. We are working on identify issues to promote breastfeeding in our region, where we have the lowest rates of exclusive breastfeeding in the world.
And we also know that there are very high level of marketing of breast milk substitutes to young mothers and also to healthcare professionals. We also know that marketing goes to children and very young children and adolescents in different forms, including digital marketing. We have produced reports and monitoring frameworks to monitor digital marketing of unhealthy foods to children. And I hope these tools could be useful when you try to take action at national level. Also, we have published books and various material which can help to promote nutrition and physical activity for children in primary school settings and kindergartens. And this material will help to address multiple interventions which will be helpful to drive our policy focus. We know that it's not just information, but also we have to make the process feasible, such as how can we support procurement of healthy and sustainable food. We are developing a set of tools, including a manual on food procurement, which could be used by experts who are involved in procurement of food to schools or primary schools and other settings. We also want to focus on health systems. Last year, we published a report on health system response to childhood obesity, and we realized there are many gaps. So now we are working on a manual to support providing brief intervention at primary health care to promote nutrition, to tackle obesity, but also other NCD risk factors. So it's an integrated package, but there will be a very strong component focusing on obesity as well. So together with all these different technical tools, we hope that you will be able to use this material to help your national level activities, and we are very happy to provide further details. So I really hope that you will use this available data, new data, to inform the policy dialogue at national level and to drive or accelerate our policy actions to tackle childhood obesity. Also, I hope your lessons of how to use data to inform policy dialogue will be shared with other member states in our region. And we hope that your team will be able to kind of support our regional activities. And we would be delighted to collaborate with you and provide any other technical assistance required from the WHO Regional Office for Europe. Thank you and have a wonderful day with the rest of the event. Evo, kroz izlaganje doktora Vikrama Singha vidjeli smo koliko je borba protiv debljine kompleksna, složena i pokriva brojna područja kako na razini Svjetske zdravstvene organizacije, tako i kod nas na našoj nacionalnoj razini. U Hrvatskoj postoje liječnici koji već dugi niz godina predano rade na borbi s debljinom kao bolešću, kroz svoj rad s pacijentima, ali i kroz educiranje stručne i šire javnosti o svim razmjerima ovog problema. Jedan od njih je svakako i profesor Davor Štimac, predsjednik Hrvatskog društva za debljinu, pa ćemo ga zamoliti da nam se sada obrati. Hvala lijepo, pozdrav svima. Pozdravljam nazočne profesoricu Musić-Milanović, profesora Krznarića, profesoricu Kujundžić-Tiljak, doktoricu Pejnović. Radost mi je da i sve ostale koji su ovdje prisutni, radost mi je da u ime Hrvatskog društva za debljinu, Hrvatskog liječničkog zbora mogu reći nekoliko riječi povodom ovoga što činimo. Hrvatsko društvo za debljinu bavi se debljinom ne samo u djece, nego u čitavoj populaciji. Međutim, problem zapravo počinje od djece i ove akcije koje se provode, istraživanja, definitivno ukazuju da u ovom trenutku, bez obzira što imamo gotovo 2/3 populacije koja je preuhranjena i preko 20% populacije koja je debela, glavni problem zapravo leži u mladima, leži u djeci, jer debela djeca jednog dana postati će debeli odrasli i to je ono što želimo prevenirati. I upravo zato s nestrpljenjem očekujemo ove rezultate koje ćemo danas čuti, da vidimo u kojem smjeru nam idu krivulje u odnosu na one pred nekoliko godina.
Osim toga, htio bih vas podsjetiti da je danas svjetski dan debljine. Dakle, 4. ožujka je svjetski dan debljine i Svjetska zdravstvena federacija uputila se, Svjetska federacija koja se bavi problemima debljine, World Obesity Federation, bavi se upravo time da na današnji dan želi promovirati borbu protiv debljine. U tom smislu moto današnjeg dana je Everybody needs everybody, što znači u smislu svako tijelo treba svakoga, znači multidisciplinarni pristup debljini. Napomenuo bih da imamo još jedan problem koji se dešava ovih dana i upravo na to ukazuje Svjetska federacija za borbu protiv debljine, a to je problem COVID-a i otežane okolnosti u pristupu bolesnicima sa debljinom, njihov status koji je u ovoj pandemiji još više pogoršan. Na tom tragu, evo danas, upravo ujutro, pred otprilike sat vremena, na stranicama Svjetske federacije za debljinu objavljen je atlas koji povezuje debljinu sa COVID-19 infekcijom i gdje se može jasno vidjeti kakva je korelacija između broja oboljelih i broja debelih. Pa eto, pozivam vas da pogledate i to na našim stranicama našeg društva za debljinu. Evo, još jednom hvala što sam pozvan i sa zadovoljstvom ćemo slušati rezultate koji su pred nama. Hvala profesoru Štimcu. Uz njega iznimno nam je drago da je danas ovdje i predsjednik Hrvatskog liječničkog zbora, profesor Željko Krznarić, koji je kroz svoje brojne profesionalne uloge već dugo naš zaista važan partner u zajedničkim naporima suzbijanja debljine. Profesor Krznarić. Poštovane kolegice i kolege, dame i gospodo, uvažena gospođo profesor Musić-Milanović, osobita mi je zaista čast i privilegija danas govoriti u ime Hrvatskog liječničkog zbora. Hrvatski liječnički zbor nazoči na ovim prostorima 147 godina. Osnovan je 1874. godine. Hrvatski liječnički zbor sa svojih 10,5 tisuća dragovoljno uključenih članova, 160 stručnih društava i 26 podružnica širom domovine predstavlja zaista veliku snagu korpusa. Naši osnovni ciljevi su naravno skrb o staležu liječništva, ali onaj najvažniji cilj je zdravlje naroda. I upravo tu se nalazimo sa javnozdravstvenim projektima kakav je ovaj. Europska inicijativa praćenja debljine u djece, naš KROK-OZI. Promicanje znanosti, promicanje edukacije, promicanje ovakvih projekata naša je trajna zadaća. Nažalost, već su se i moji prethodnici osvrnuli na proteklu godinu. Uobičajeno Hrvatski liječnički zbor organizira preko 500 stručnih skupova i događanja godišnje. Prošle godine 170. Zato je izuzetna vrijednost da danas imamo priliku vidjeti da krećemo ponovo sa edukacijskim i znanstvenim aktivnostima, jer bez znanosti i bez lokalnih podataka ne možemo ići dalje. O kroničnim nezaraznim bolestima pa ona gotovo dotiču sva naša stručna društva, a debljina je uzrok većine od njih. Prisjetimo se samo kardiovaskularnih bolesti, cerebrovaskularnih bolesti, šećerne bolesti, brojnih zloćudnih bolesti. Sve one, nažalost, pokazuju poveznicu sa debljinom. I upravo tu preventivne aktivnosti u pravom trenutku, a pravi trenutak je u biti dječja dob, mogu itekako značajno prevenirati ovakve nedaće. Ja sam i osobno prisustvovao i promociji prvih rezultata i na tome sam Sanji posebno zahvalan. I zaista sam zainteresiran vidjeti što imamo dalje. A ono što će biti poseban izazov vidjeti što se događalo u 2020. To ćemo vidjeti u nekom budućem ovakvom predstavljanju. Mogu samo još jednom čestitati i pozdraviti sve dionike ovog skupa i naravno sve sudionike ovog izuzetno važnog projekta. I za kraj, naravno, projekta kojeg podupire i Ministarstvo zdravstva i Ministarstvo znanosti i obrazovanja i vidjeli ste već regionalni ured Svjetske zdravstvene organizacije. Zaista jedna sjajna sinergija koja zasigurno donosi velike pomake. Hvala vam.
Hvala profesoru Krznariću. Evo, kao što je on već najavio, Ministarstvo zdravstva zaista je naš važan partner u provedbi Europske inicijative praćenja debljine u djece, ali i u svim drugim našim javnozdravstvenim aktivnostima i zato mislim da je sada vrijeme da poslušamo i obraćanje ministra zdravstva profesora Vilija Beroša. Poštovane kolegice i kolege, zadovoljstvo mi je pozdraviti vas na webinaru povodom javnog predstavljanja rezultata Europske inicijative praćenja debljine djece u Hrvatskoj. Drago mi je što govorimo o ovoj temi jer debljina djece je jedan od vodećih javnozdravstvenih problema današnjice. Odgovorno prihvaćanje novonormalnih pravila uzrokovanih COVID-19 donijelo je dobre epidemiološke brojke, no donijelo je izazove u prehrambenim navikama kod djece. Stoga zahvaljujem organizatorima na ovoj inicijativi. Upravo je Svjetska zdravstvena organizacija kao jedan od globalnih ciljeva definirala potrebu zaustavljanja trenda porasta debljine do 2030. godine. Ova inicijativa je ujedno i dobar primjer dobivanja podataka putem znanstvene metodologije o stvarnim zdravstvenim problemima. To nam daje uvid o stanju uhranjenosti hrvatskih osmogodišnjaka, njihovim prehrambenim navikama, tjelesnoj aktivnosti te okruženju u kojem žive. Drago mi je naglasiti kako je Ministarstvo zdravstva prepoznalo problem debljine kao prioritetno područje i započelo pripreme za izradu akcijskog plana za prevenciju debljine. Vjerujem da ćemo implementacijom akcijskog plana u bliskoj budućnosti doprinijeti ne samo ostvarenju globalnog cilja, nego i zaustavljanju trenda porasta debljine na nacionalnoj razini. Cjeloživotno održavanje optimalne tjelesne težine jedino je moguće ostvariti edukacijom i osvještavanjem djece o ovoj važnoj temi. Stoga podržavamo ovo istraživanje koje će dodatno usmjeriti preventivne intervencije zdravstvenih djelatnika, stručnjaka i svih uključenih u problem debljine kod djece. Zahvaljujem vam još jednoj na vašoj inicijativi te vam želim uspješnu provedbu iste. Pozdrav svima i želim mnogo uspjeha u daljnjem radu. Iznimno nas raduje što je evo upravo na našem današnjem predstavljanju ministar zdravstva profesor Vili Beroš najavio izradu akcijskog plana borbe protiv debljine. To je onaj prvi najvažniji korak koji nam je potreban u zajedničkoj koordiniranoj akciji protiv ovog problema i evo mi svi ovdje smo izuzetno zadovoljni s tom najavom. Europska inicijativa praćenja debljine u djece znanstveno istraživanje koje je provedeno u obrazovnom sustavu sa rezultatima koji su važni za planiranje i unapređenje zdravstvenog obrazovanja, ali i odrednica školskog okruženja. Zato nam je iznimno važno imati podršku Ministarstva znanosti i obrazovanja koje je u proteklom krugu ovog istraživanja, ali i u ovom dalo svu podršku koju je moglo da bi se ovo istraživanje ovako uspješno provelo. Poslušajmo sada obraćanje ministra znanosti i obrazovanja profesora Radovana Fuchsa. Poštovana voditeljice istraživanja profesorice Musić-Milanović, poštovani ministre Beroš, jednako tako poštovani ravnatelj Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo dr. Capak i uvaženi predstavnici Svjetske zdravstvene organizacije i svi ostali visoki uzvanici. Odmah na samom početku želim istaknuti kako je od izuzetne važnosti da hrvatski znanstveni i obrazovni sustav imaju zajedničku aktivnost i angažman u ovom istraživanju, a ovakve inicijative ne samo da su važne za javno zdravstvo i zdravlje naših budućih naraštaja, već su jednako tako važni i za mlade znanstvenike, ali i praktičare, one koji direktno rade i koji se bavi ovim područjem javnog zdravstva. Između ostaloga, istraživanje poput ovoga daje podatke koji su onda temelj za publiciranje brojnih radova od diplomskih, magistarskih, doktorskih, ali jednako tako unapređuju i nastavu i stječu se brojne korisne spoznaje koje se kasnije mogu primijeniti u praksi. Osim prilika za znanje, provedba ovakvih istraživanja omogućuje nam i da se mi koji se
koji radimo i koji se bavimo različitim sektorima povežemo na jedan potpuno nov način. Prilika je to za dobivanje realnog uvida ne samo u uhranjenost učenika i njihove navike, nego i u povezanost problema debljine i uređenosti školskih okruženja. Uključivanjem u istraživanja ovakvog tipa škole vide i priliku za provođenje novih ciljanih aktivnosti u prevenciji debljine djece. Ministarstvo znanosti i obrazovanja ima višestruku ulogu u promicanju pravilne prehrane i tjelesnih aktivnosti u cilju prevencije prekomjerne tjelesne mase i debljine djece i učenika, jer osim što je zaduženo za izobrazbu o zdravom načinu života, pravilnoj prehrani i tjelesnim aktivnostima u svojim zakonskim propisima osigurava prehranu i tjelovježbu djece i mladih u svim odgojno-obrazovnim ustanovama, te omogućuje jednako tako i obrazovanje odgovarajućih profila stručnjaka koji se time bave. Posebno bih želio istaknuti ulogu osnovnih škola koje su dužne organizirati prehranu učenika u skladu sa propisima i normativima koje donosi Ministarstvo zdravstva. Radi povećanja unosa svježeg voća i povrća te mlijeka i mliječnih proizvoda kao i podizanja svijesti o značenju zdrave prehrane kod školske djece, Republika Hrvatska provodi školsku šemu, odnosno dodjelu besplatnih obroka voća, povrća i mlijeka za školsku djecu. Školska šema objedinjava dosadašnju školsku šemu voća i povrća i program mlijeka u školama, dakle različite programe koji su provođeni izdvojeno. Također, kao što ste, vjerujem, imali priliku čuti, s ciljem poticanja zdravstveno usmjerenog tjelesnog vježbanja kroz odgojno-obrazovni sustav, nedavno je pokrenuta i inicijativa Ministarstva turizma i sporta kojom se traži povećanje satnice tjelesnog i zdravstvenog odgoja u školama. Ministarstvo podržava svaki oblik fizičke aktivnosti i svjesno je njezine važnosti za zdravlje i razvoj, no ovim putem želim jednako tako istaknuti kako Hrvatska ima značajno manji broj sati obavezne nastave komparirano sa ostalim zemljama unutar Europe, a sukladno Euridika izvještaju, dakle, ne radi se samo o nastavi tjelesnog odgoja, nego u ukupnoj satnici koju djeca aktivno imaju za vrijeme trajanja jednog školskog dana, ali jednako tako i ukupnog trajanja same školske godine. S tim u vezi, u suradnji sa Ministarstvom turizma i sporta predviđene su mjere za pojačano bavljenje fizičkim aktivnostima kroz izvan nastavne aktivnosti, a u pripremi je i projekt cjelodnevne nastave gdje će se onda razmotriti i to pitanje, dakle povećanje samih sati fizičkih aktivnosti i to je pitanje pri čemu će se naravno uzeti u obzir sve skupa i ostale faktore koji to mogu omogućavati, od recimo kadrovskih i financijskih, ali vjerujem da ćemo o tome moći udovoljiti. Znam da je jednako tako kroz projekt Živjeti zdravo i Ministarstvo zdravstva provodi kroz taj projekt brojne aktivnosti koje odgovaraju upravo na izazove uvođenja pojedinih aktivnosti koje su utvrđene ovim istraživanjima, a čije ćemo rezultate danas imati priliku vidjeti, te im se svakako radujem, jer vjerujem da će osigurati nove prilike za zdravlje i poboljšanje zdravlja naših učenika. Jedna od aktivnosti u sklopu navedenog projekta je i tjedan školskog doručka.
Taj tjedan školskog doručka posvećen je doručku i prilika je da učenici dan započnu sa zdravim obrokom, ali i da steknu, što je još važnije, zdrave navike i pravilan odnos prema hrani, čime mogu aktivno utjecati na vlastito zdravlje u budućnosti. Evo, na kraju zaključno u Ministarstvu znanosti i obrazovanja prepoznajemo ovo istraživanje kao bitno, radujemo se suradnji odgojno-obrazovnog sustava sa zdravstvenim sustavom, očekujemo pozitivne rezultate i vjerujemo da će u konačnici najveći dobitnici biti naši učenici koji će imati bolje prehrambene navike i osvijestiti važnost očuvanja tjelesnog i mentalnog zdravlja. Zahvaljujemo ministru na obraćanju. Posebno nas veseli njegova najava nove inicijative za povećanjem razine tjelesne aktivnosti u školama. Iznimno smo počašćeni, evo što nam je danas najavio, spremnost Ministarstva znanosti i obrazovanja da u budućnosti to vrlo aktivno podrži. Europska inicijativa praćenja debljine u djece, iako je ona tek u drugom krugu provedbe u Hrvatskoj, započela je još 2006. godine. Dr. Joao Breda, viši savjetnik u Odjelu za zdravstvene politike i sustave Europskog ureda Svjetske zdravstvene organizacije, ispričat će nam sada nešto više o povijesti ove inicijative u posljednjih 14 godina i svim izazovima koji su pratili njenu implementaciju. Good morning. Thank you very much for the invitation. I'm really delighted to be with you today, and I think congratulations are in order for the large COSI team that you have in Croatia. Congratulations for repeating the survey. Congratulations for having one of the best performed initiatives really across the region, and congratulations for joining this important initiative. I would like, of course, to really say how happy I'm today for seeing all my dear friends from Croatia in this very important meeting. I think I know almost everyone in the call that spoke so far, and it's really a delight for me to really have the opportunity to be with you today, although in a digital format. But really, a big hug for all the dear colleagues and friends in Croatia from the different institutions. Particularly allow me to say a word to the Ministry of Health and the Institute of Public Health representatives, also Ministry of Education. I think that's really that's a recipe for success, is that you really work together across different sectors. And that's why COSI is so successful, I think, one of the reasons in Croatia. Special special word to Professor Milanovic, who did really a fantastic job as a coordinator of this initiative. And it's been really a great pleasure to work together on this. I'm going to focus during my presentation in terms of the excellent tool that this COSI, this initiative, became in terms of policy and as a tool to motivate and engage and stimulate policymakers to take action around this important topic of childhood obesity. And I believe that today, more than ever, it's really critical that we approach and that we do more in the area, clearly, of childhood obesity, because it's really it's really very important. One looks at the situation definitely in the area of COVID-19 and how the issues of obesity really constitute a challenge in terms of all the work that we do in the region. We really see that non-communicable diseases, and particularly obesity, they are so linked with many other areas of health and health promotion, which is really very, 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 very important. I really would like to remind us all that it's really about not just
health and health promotion, but it's also about ensuring that member states and its population achieve the sustainable development goals. And health there is really at the center. But when it comes to obesity, it's linked with many other objectives in terms of the SDGs. The one on the elimination of all forms of malnutrition. And let's be clear that obesity is a very significant form of malnutrition, and that affects children, which are, of course, the most vulnerable. We also need to think about the future. And when we look at children, when we started COSI 12 years ago, we couldn't imagine in our best dreams that after more than a decade, we would have measured more than 1 million children across the WHO European region, that we have more than 40 countries involved, and many countries have done this already several times. And more important than that, we have seen many policies developed and implemented that in many cases are already showing good results. So it's really an investment for the future. In this slide, you see the prevalence of NCDs in the WHO European region. And you see that in terms of premature mortality, this is really a very challenging situation, and that requires that we do everything we can along the life course with prevention initiatives and tackling the issues at the best time. And tackling the issues of obesity and related non-communicable diseases really has to be in infancy, childhood, and therefore having good data like we can have when we invest and we engage in the Childhood Obesity Surveillance Initiative is critical, so that we take action. Is not just to have more data, it's to have data for action, so data to really inform policymakers that then can take decisive initiatives. Also on this slide, you see that sometimes we think that non-communicable diseases is more in the eastern part of the WHO region, and that, the situation is much better in Western European countries, and sometimes it's really not the case. And to a large extent, this is related with obesity and diet-related diseases, physical inactivity as well. And it's really important to note that in many countries of the EU, we are not estimating that, the objectives of the non-communicable diseases, the framework in terms of indicators and objectives, we really, the estimate is that a large number of countries will not achieve these targets by 2025 and then 2030. It's a big challenge. And to a large extent, it is becoming more difficult in a strong connection with childhood obesity. So it's very important that we understand that over time, member states have been using this excellent data set and wealth of information to really shape their initiatives. Also, to make sure, of course, we need to think about the future, but there are WHO objectives clearly on childhood obesity, which is very simply that we are satisfied with no increase in childhood obesity. And the fact is that very few countries have done that in the WHO European region. But with COSI, we do have a handful of countries that, looking at the data, they said, we need to move forward, we need to take action, and here's what we are going to do. So overall, as a region, we are not moving very well in terms of achieving the childhood obesity targets, but we do have hope and we do have good signs that are a result of having really the right information that are really, shaping and designing policies that are really showing to be effective in terms of tackling childhood obesity. There's a long story of COSI. We started in 2007 with only a handful of countries as a result of the conference on obesity that was held in Istanbul many years ago already. And there, member states at the WHO conference for the European region, of course, member states adopted a European charter,
Many of the things that they committed have been implemented. Many others have not, still to be put in place. But it's important that at the time we didn't have much, and there was very little. And by acknowledging that, member states wanted to work together. Now you have probably in Europe the best data set, globally speaking, in terms of the most highly comparable, reliable data. It's a study which is repeated time over time, and that really brings countries together, generated the networking and generated the cross-fertilization and the work and really motivated countries to work together, sharing and learning from each other's experiences. Definitely, one of the things I would like to share with you is a bit of the story. I mean, there's a long story of COSI. We've been in many cities in Europe. I'm sure you're familiar with many of these pictures. We were delighted also to be in Croatia, and there's more. So it's working together to collect data, but also working together in terms of networking and moving the agenda forward. COSI was very much also providing information and data to the Commission on Ending Childhood Obesity, which I'm sure you're all aware was a global initiative that came up with a handful of recommendations, 6 areas for action, and COSI fed a lot of information into that. And one of the things that really the Commission at the time came up was with really the need to have better data in terms of the prevalence of childhood obesity. And the European region was at the time already on the driving seat. COSI has also given us the opportunity to identify really areas of great concern. For the first time, we managed along these years to collect information about the prevalence of severe obesity, which in some countries comes close to 5% average, more prevalent in boys than in girls, but it's a different way of looking at this, where severe obesity in children is a very, very serious condition. And for the first time, we were able to produce some of this data. The prevalence is higher in Southern European countries, but when you have around 5% of kids with this very important problem, we have to take action. And this is one of the although the prevalence looks lower, it's really very significant. And some governments really looked at this with a lot of attention. Definitely what we managed to do was really to have, based on that data, action was defined in some countries, and you already have half a dozen of countries in the region that are showing that the prevalence is going down, particularly those in the south of Europe, and others, there might be some positive developments as well. So we believe that COSI was at the center to achieve these good results. Also, COSI has been collaborating all along these years with other groups of researchers. This collaboration, openness, sharing the data, integrating other initiatives around the estimation of childhood obesity and adolescent obesity prevalence all over the world, it's very important. And now we have really better estimates. So COSI is not a closed team. It's a group of countries that is collaborating with many researchers all around the world. And as I said, it was really opened the door to resolve the unfinished business around nutrition and physical activity in many, many countries. It's very important to understand that with this very valuable data, we were able to take action in many other areas. This slide just illustrates in red some of the areas which were not so developed before, and there is clearly an improvement in many of these countries when it comes to childhood obesity. COSI was able to raise the issue of childhood obesity, and again, looking at aspects like life course approach, breastfeeding, complementary foods. Kremlin already presented the issue of digital marketing. The work marketing was very much in the region linked with the childhood obesity initiative as well. So it's
Great group that involves, as I said, more than 40 countries. It's been a pleasure to work with it and be at the center. When we launched it, as I said, we could never imagine. We produced along these years more than 70 scientific papers, very many European and national technical reports. We were acknowledged with the presence at the UN summit and the UN meeting on non-communicable diseases, very important side event on childhood obesity where the European region was also at the center. Working together, moving forward, we really need to look into the aspects of course, of the issues with the pandemic and the impact on childhood obesity. And we are already looking into these linkages and how to address these linkages because in fact, this situation places a lot of challenges in terms of dealing with childhood obesity. Finally, I thank you very much for the opportunity. It has been a pleasure. I wish you all the best. I'm very much looking forward to see the results presented and, of course, continuing to work together in the future. We will always support this very important initiative in Croatia. Thank you very much. Thank you, Dr. Breda, for this very inspirational message and for your continuous support. Hvala doktoru Bredi na ovoj inspirativnoj poruci za budućnost i na njegovoj trajnoj podršci u našoj implementaciji Kozija u Hrvatskoj. Evo došao i taj trenutak. Najavit ću sada profesoricu Musić-Milanović. Profesorica Musić-Milanović voditeljica je naše službe za promicanje zdravlja, ujedno i referentnog centra za promicanje zdravlja pri Ministarstvu zdravstva, profesorica na Medicinskom fakultetu i osoba koja je omogućila i započela s provedbom ovog istraživanja u Hrvatskoj. Predano je radila ove godine, vodila je naš veliki tim da ovi rezultati danas ovdje stignu do vas i do cijele stručne i šire javnosti. U ime cijelog našeg tima ja ju se zbog toga najsrdačnije zahvaljujem i evo pozivam ju da nam konačno predstavi sve to na čemu smo zajedno naporno radili ovih godina. Dobar dan svima još jednom. Hvala Heleni za najavu s naglaskom naravno na ovu zahvalu u ime tima. Zapravo su me iznenadili. Možda mrvicu sad i omeli na samom početku, pa samo da se resetiram, mislim da možemo krenuti. Vrijedan je to jako bio tim i veliki. Dobar dan. Kao što ste čuli, kao voditeljica CRO-COSI tima u Hrvatskoj, predstavit ću vam rezultate drugog kruga Europske inicijative praćenja debljine u djece, koju smo proveli u razdoblju od 8 tjedana od veljače do travnja 2019. godine, odnosno u školskoj godini 18-19. Naš naziv je, kao što ste već jako puno puta čuli, CRO-COSI. I ovo su naše maskote koje danas ponosno ističemo. Mi ih čak zovemo krokosi, tako da ako ste primijetili, cijeli tim je danas, osim mene, u majicama krokosi dolaze jer je ovo projekt koji je namijenjen zapravo za male ljude, za djecu u dobi od 7 do 10 godina. Uz mene, već sam istaknula, 2 osobe su naročito puno na ovome projektu radile u ovom krugu istraživanja, a to je Helena koju ste upoznali i Maja Lang-Morović koja je otišla doktoru Bredi simultano key pointse prevoditi, tako da ne može sad biti tu. Međutim, uz njih zapravo smo imali jedan prilično veliki CRO-COSI tim. Neki ljudi, tu je Dora Bukal, su malo više pridonijeli, neki malo manje, ali i bez onih koji su najmanje moguće pridonijeli, danas ja ne bih mogla prezentirati ove rezultate. Kako je najavila i profesorica Kujundžić-Tiljak, Medicinski fakultet je tu uz nas, ja radim i na Medicinskom fakultetu i nekolicina studenata Medicinskog fakulteta je također sudjelovala, kao što ih vidite, njih 4 su sudjelovali u ovom projektu. To su danas mlade liječnice koje su krenule nekim drugim putem. U svakom slučaju, cijela mreža Zavoda za javno zdravstvo imala svoje predstavnike, zato što smo u ovom projektu, i to ću istaknuti vjerojatno još jednom, išli na teren
ako treba, ali zaista ne karikiram, izmjeriti jedno dijete na Braču. Da bismo to mogli napraviti, trebali smo zapravo pokrivenost svih županija i visoku motiviranost. A zašto mi to zapravo sve uopće radimo? Pa radimo zato što imamo ozbiljan problem. Čak prema istraživanju Hrvatske zdravstvene ankete, 57,4% odraslih u Hrvatskoj ima prekomjernu tjelesnu masu ili debljinu, ili da pojednostavim, imaju previše kilograma. I 35% djece, kako je govorilo istraživanje, Krokozi istraživanje iz 2015. na 16. godinu, naš prvi krug, odnosno na neki način naša referentna točka za sva daljnja Krokozi istraživanja. Nešto ne štima. U svakom slučaju, problemi koji su već spomenuti, profesor Krznarić je spomenuo da čitav niz kroničnih nezaraznih bolesti ima kao svoj rizični čimbenik debljinu, prekomjernu tjelesnu masu i debljinu, dovode do toga da čak 6,6% hrvatskog budžeta usmjerenog na zdravstvo odlazi na sve ono što uzrokuje samo isključivo i jedino prekomjerna tjelesna masa i debljina. Čak 6,6% ukupnog budžeta. I ono što je zapravo, krenut ću od kraja, možda zabrinjavajuće, da otkako je cenzusa popisa stanovništva i otkako znamo izračunati, a znamo od 53. i Reed Merela, očekivano trajanje života, ovo je prvo stanje za koje imamo znanstveno utemeljene činjenice koje su objavljene, da bi moglo dovesti do skraćenja očekivanog trajanja života, i to ne baš malog. U idućih 30 godina možemo očekivati, ne smanjimo li ovaj trend koji raste, ili ga barem, kao što kaže Svjetska zdravstvena, ne zaustavimo li ga, možemo očekivati da će nam dugovječnost se skratiti za 3,5 godine. Samo zbog previše kilograma. Uz to, prekomjerna tjelesna masa i debljina je statistički značajan rizik, odnosno ja volim reći zajednički nazivnik za sve danas vodeće kronične nezarazne bolesti od kojih u Hrvatskoj poboljeva i umire 90 do 92-3% ljudi. Kardiovaskularne, neka sjela tumora, šećerna bolest tipa 2, evo da se zadržim trenutak na njoj, čak 85% žena koji imaju šećernu bolest tipa 2 imaju prekomjernu tjelesnu masu ili debljinu. Vrlo vjerojatno se ta šećerna bolest tipa 2 ne bi niti razvila, odnosno zaustavila bi se u fazi preddijabetesa koja može trajati 10-20 godina kad bi došlo do regulacije tjelesne mase. Znači, kretanje, prehrana, matematika. Manje treba unijeti, treba paziti na unos i potrošnju. Međutim, tu smo gdje smo, imamo vrlo ozbiljan problem. Reći ću, bez obzira što govorimo o djeci, da su naši muškarci apsolutni prvaci Europe po udjelu ovog problema. Čak 67,6% muškaraca u Hrvatskoj ima previše kilograma. Djeca su nam prema prošlom krugu istraživanja bila visoko peta od 38 zemalja u obuhvatu. Ono što je zanimljivo je da je svih 4 zemlje iznad nas su mediteranske zemlje. Inače, problem debljine u djece je izraženiji na jugu nego na sjeveru. Uočen je jedan izraženi geografski gradijent. Najvitkiji su sjevernjaci, najdeblji su, i to naročito dečkići, najdeblji su južnjaci. Tako je bilo u prošlom krugu kod nas. Nešto se promijenilo, reći ću vam kako. Međutim, ako mi ovu priču ne zaustavimo, možemo očekivati u idućih 30 godina zbog kardiovaskularnih bolesti, šećerne bolesti tipa 2, nekih sjela tumora i još druge bolesti koje imaju za svoj rizični čimbenik debljinu, a to je kronična opstruktivna bolest pluća i mentalni poremećaj uz hipertenziju i dislipidemiju koje također imaju kao svoj rizični čimbenik prekomjernu tjelesnu masu i debljinu, oko 500,000 smrti. Samo isključivo i jedino zbog previše kilograma. I sad naravno vrlo je teško
izbjeći situaciju u kojoj se nalazimo, u krajnjem slučaju osim nas govornika svi ovdje nosimo maske. 90. godina prošlog stoljeća jedan sociolog Singer je uveo termin sindemije. Sindemija je zapravo sinergija dviju pandemija. Doktorica Pavić Šimetin je govorila već o tome na samom uvodnom izlaganju i rekla je da smo do sad uglavnom govorili o pandemiji debljine. To je stvarno jedna ozbiljna globalna priča, ozbiljan globalni i to galopirajući globalni javnozdravstveni problem. Sad imamo još i pandemiju korone. Ono što se danas zna da jedna pandemija podržava drugu pandemiju. Tako da imamo sindemiju između debljine i COVID-19. Zapravo postoji jedna dvosmjerna povezanost. Mi već danas znamo, i to je objavljeno i znanstveno utemeljeno što govorim, da je debljina statistički značajan rizik, čak i za biti pozitivan na koronavirus. A svakako je statistički značajan rizik za sve teže oblike bolesti. Ono što predmnijevamo i što prvi preliminarni rezultati ukazuju da je pandemija korone zbog lockdowna i stila života zapravo dovela do rastućeg problema debljine i prekomjerne tjelesne mase. Dr. Breda je pričao, ja ću biti vrlo kratka, o vremenskom slijedu. Cijela priča je krenula 2007. na 8. godinu, to je zapravo u nekakvim svjetskim globalnim razmjerima relativno mladi projekt. Tada se uključilo 13 zemalja i kao što vidite i 178.000 djece je aktivno izmjereno. Iz kruga u krug uključuje se sve više zemalja, sve više djece se mjeri. Mi smo se uključili u 4. krug 2015. na 16. godinu i to je bio jedan trenutak u kojem se poduplao broj zemalja. Čak 38 zemalja u usporedbi s 19 iz prethodnog kruga je te godine bilo uključeno u istraživanje. Te godine, 2015. smo mi bili domaćini kozi sastanka koji se održao u Dubrovniku od 18. do 20. svibnja, a ovo što danas činimo ovdje smo činili 2016. godine, 17. svibnja u Ministarstvu zdravstva, kada smo predstavili rezultate našeg prvog kruga iz 2015. i 2016. Pa da krenemo sa, što je rekla Helena, konačno rezultatima ovog kruga istraživanja. Utemeljeno na nekakvom prethodnom saznanju i na istraživanju iz 2015. godine, ono u što smo bili prilično sigurni, a i utemeljeno zapravo na brojnim znanstvenim radovima koji proizlaze iz tog međunarodnog kozi istraživanja, jer ono što je najveća vrijednost ovog istraživanja je ne samo utvrđivanje pokazatelja, nego i mogućnost usporedbe zbog metodologije koja je ista u svim zemljama u kojima se mjeri. U zadnjem krugu je to negdje 40-ak zemalja. Nemamo još konačne rezultate, tako da ne možemo se uspoređivati u ovom krugu s drugim zemljama. Mi smo proširili naš uzorak zbog spoznaje da je kod djece debljina isto kao i kod odraslih socijalno uvjetovana i na područne škole, čime smo si dali puno više posla. Slučajno smo generirali 234 škole, od čega 144 matičnih i 90 područnih i radili smo mjerenje u 256 drugih i njima pripadajućih 249 trećih razreda osnovne škole. Naš inicijalni uzorak je bio prilično velik, to je 7295 djece. I radili smo zapravo istraživanje, ja ću se usuditi reći po najvišim standardima, sa dvostrukim aktivnim pristankom. Znači prvo su nam roditelji djece trebali dati svoj aktivni pristanak. Čak je 998 roditelja odbilo dati aktivni pristanak, a među djecom čiji su roditelji bili suglasni da ih aktivno mjerimo u školi, a to je bilo njih 6115, 8 djece naprosto nije pristalo na to. Znači, mi nismo mjerili djecu čiji roditelji nisu bili suglasni i djecu koja osobno nisu bila suglasna usprkos suglasnosti njihovih roditelja. U svakom slučaju, odaziv nam je usprkos tog visokog standarda bio preko 80%, nešto malo preko 80%, što je iznimno zadovoljavajuće i mi smo
imali u konačnici 5000 i imamo bazu od 5734 djece drugih i trećih razreda osnovne škole. Svjetskoj zdravstvenoj smo predali uzorak od 8 do 9 godina do 8,9 godina, što je 2711 djece, podjednako dječaka i djevojčica. Stratificirali smo taj uzorak i po 3 regije, Grad Zagreb, kontinentalna i jadranska ili mediteranska regija, tako da je u kontinentalnoj bilo uključeno 131 škola, 77 u jadranskoj regiji i u gradu Zagrebu 26 osnovnih škola. To naglašavam jer, znate, trebalo je ući u sve te škole, u svih tih 234 škole, doći do djece. Nije to baš, to je baš bilo ono terenski posao, što je rekla profesorica Kujundžić-Tiljak, štamparovski model. Imali smo upitnik za škole, školsko okruženje, upitnik za roditelje, tu smo otkrivali zapravo životne navike djece i obitelji i socijalne nekakve odrednice koje su nam važne. Imali smo naše bilješke, odnosno rezultate našeg aktivnog mjerenja na terenu. I to želim još jednom naglasiti. Istraživanja koja su aktivno mjerena, a ne koja su self-reported, imaju naročiti značaj u međunarodnim vodama, što bi se reklo, i to je razlog zašto mi možemo ovoliko radova publicirati u svjetskim časopisima, zašto dizertacije se mogu raditi i evo kolegica Lang radi dizertaciju na ovoj temi, nadam se da će ih biti još. Molila bih. Ovo su rezultati ovogodišnjeg kruga istraživanja. Imamo u dobi od 8 godina oko 30, odnosno točno 33,1% djevojčica s prekomjernom tjelesnom masom i debljinom. Kao što vidite, bitno više je djevojčica s prekomjernom tjelesnom masom, 22,1% u usporedbi onih s 11,9%. Svjetska zdravstvena organizacija prekomjernu tjelesnu masu i debljinu tretira kao jedno. I ja ću od sad nadalje na taj način i predavati. Što se tiče dječaka, njih je 37% s prekomjernom tjelesnom masom i debljinom, gotovo pa podjednako jednih i drugih, 19,2 onih s prekomjernom tjelesnom masom i 17,8 s debljinom. I tu smo se zadržali na 35%, baš kao i u prethodnom krugu 2015. na 16. godinu. I mi smo s time zadovoljni. Svjetska zdravstvena organizacija ima svoje ciljeve do 2025. godine koji svi teže prema tome da se smanji nešto, osim debljine. Kažu halt the rise, samo da zaustavimo porast. I mi smo ga zaustavili. Ne znam kako će biti iduće godine kad ćemo raditi novi krug istraživanja i kako je ova epidemija i sve ove mjere koje smo imali zbog epidemije koronavirusne infekcije utjecala na ovaj broj. Bojim se da će rasti sukladno nekim preliminarnim istraživanjima. Ako pogledamo po regijama, najvitki, odnosno najmanji problem s debljinom imaju djevojčice i dječaci grada Zagreba, njih 29,7%, potom kontinentalne regije 36%, i vjerovali ili ne, najdeblja djeca u Hrvatskoj su u jadranskoj regiji. Čak 36,9% djece u dobi od 8 do 9 godina u Hrvatskoj smješteno je u jadranskoj regiji. Što je zapravo u skladu s onom pričom o geografskom gradijentu i o tome da su Mediteranci najdeblji u Europi. Ako pogledamo cijelu tu priču po regijama, po spolu, situacija s djevojčicama je ovakva. Ukupno u Hrvatskoj 33,1%. Djevojčica ima previše kilograma. Najmanji problem je zabilježen u Zagrebu, 30,3%, ali to je jako veliki problem. U jadranskoj regiji 33,3% i najveći problem sa prekomjernom tjelesnom masom i debljinom u djevojčice u kontinentalnoj regiji Hrvatske. Što se tiče dječaka, 37%, 29,1% grad Zagreb, baš kao i za djevojčice najmanji problem, 37,9% kontinentalna
i najveći problem, baš kao i prošli put, jadranska, mediteranska regija sa čak 40,2% dječaka u toj životnoj dobi koji imaju previše kilograma. Ono što vam želim prezentirati je kakva je sadašnja situacija u usporedbi s našom referentnom točkom, s našim referentnim istraživanjem, onim iz 2015. godine. Djevojčice. Kontinentalna regija, pad od 1,3%. Smanjili smo problem, ali nažalost ne u Zagrebu, gdje imamo čak 4,3% više djevojčica s ovim problemom nego prije nekoliko godina, prije 4 godine. I ono što naročito ću ovaj put istaknuti je da je čak 6% više djevojčica na Mediteranu u jadranskoj regiji s prekomjernom tjelesnom masom i debljinom nego 2015. godine, što je značajan porast. Kad razgovaramo na ukupnoj razini, djevojčice su nam deblje u odnosu na istraživanje iz 2015. godine, odnosno čak 2,1% djevojčica više ima prekomjernu tjelesnu masu ili debljinu. Imamo veći problem kod djevojčica. Što se tiče dječaka, o dječacima smo zapravo cijelo vrijeme zadnjih nekoliko godina pričali. Stalno smo isticali geografski gradijent, mali Mediteranci najdeblji, najveći problem. I izgleda da je to došlo do kuća. Izgleda da je to došlo do roditelja. Izgleda da je došlo do neke pozitivne promjene kod dječaka. Tako da smo uočili pad od 2% kod dječaka na Mediteranu, bilo je 42,1%, ili 4, ne znam točno, pad od 2,5% kod dječaka kontinentalaca i najveći pad je uočen kod dječaka u gradu Zagrebu, čak 4,4%, manje onih s prekomjernom tjelesnom masom i debljinom. Na razini cijele države imamo pad od 2,5% ovog problema kod dječaka. Da sumiram. Od 2015. do danas uočili smo pad udjela dječaka u dobi od 8 do 9 godina u svim regijama Hrvatske, najviše u Zagrebu. Ono što nas naročito veseli, cijeli ovaj tim je da smo to uočili i tamo gdje je problem bio najveći, a to je Mediteran. Nažalost, kao da su djevojčice ostale malo sa strane, uočili smo porast od 2,1% na razini Hrvatske i ono što naročito zabrinjava, najveći porast udjela prekomjerne tjelesne mase i debljine u djevojčica u ovoj životnoj dobi je baš na Mediteranu čak 6% više. Usprkos svega ovog što ste danas čuli, što sam ja do sada rekla, usprkos činjenice da je to zapravo zajednički nazivnik danas vodećih kroničnih nezaraznih bolesti, koji stvarno ozbiljno opterećuje sa čak 6,6% naš zdravstveni budžet. Čak i u liječničkim ordinacijama on ostaje, nažalost, neprepoznat. Ako mi imamo ovo istraživanje koje govori da oko 35% djece ima ovaj problem, a vidimo da šifru E65, prekomjerna tjelesna masa, E66, debljina, to je službena klasifikacija, međunarodna klasifikacija bolesti, još uvijek 10. revizija, imamo zabilježeno kod 0,2 do 0,3% djece. Bitno manje, jel tako? Pa kako onda očekivati da bilo tko drugi prepozna ovaj problem ako ga ni mi u našoj struci ne prepoznajemo i ne registriramo? Ono što smo dalje istraživali su rizici za debljinu. Sada, imamo ovaj unutarnji krug, tjelesna aktivnost i pravilna prehrana. Kaže, više uneseš nego što potrošiš. Čista matematika. Rekao je otac behaviorizma u svom najpoznatijem dijelu iz 74. profesor Skinner, da ne bi bilo sigurno debljine, da mi odgovaramo na naš fiziološki podržaj glad. Ali mi odgovaramo na sve drugo, samo ne na glad. Tu su brojni pritisci, društveni pritisci. I sami znate da što god radili, uvijek se počastimo.
Jel tugujemo, jel slavimo, uvijek se nešto pojede. Ak ne pojedeš, pitaju te zašto, jel ti nije dobro. Znači, jedan pritisak je iznimno jak. Pa to je to društveno okruženje u kojem mi živimo. To je već spomenuto, obesogeno okruženje i to je nešto što je u svojem govoru spomenuo i ministar Fuchs, da mi zapravo kroz projekt Živjeti zdravo djelujemo na to obesogeno okruženje i želimo ga promijeniti. Jer, znate, mi ne gledamo ovdje u ovom timu, niti u javnom zdravstvu, na pitanje prekomjerne tjelesne mase i debljine kao individualno pitanje. To nije individualna odgovornost. To nekad davno se moglo svesti na individualnu odgovornost. To je društvena odgovornost. Da parafraziram Lancet, to je potpuno normalan odgovor normalnih ljudi na nenormalno okruženje u kojem žive, na obesogeno okruženje. Predstavit ću vam rizike koje mjerimo u kozi istraživanju. Morate znati da je ovo istraživanje koje se provodi u 40-ak zemalja koje su kulturno-tradicijski različite, tako da možda neka pitanja nama ne djeluju toliko logična kao u drugim zemljama. Međutim, mislim da smo izlučili neka koja su ovdje i nama vrlo jasna. Rizici za tjelesnu aktivnost, rizici tjelesne aktivnosti su 2 i više sati dnevno pred bilo kojim ekranom. Stalno smo inače pred ekranima. Vidim, neki su već maknuli. Manje od 3 sata tjedno u organiziranoj tjelesnoj aktivnosti. Manje od 1 sata dnevno naprosto da se djeca izađu negdje malo poigrati s drugom djecom. I manje od 9 sati spavanja. Pa da vidimo di smo. Ja ću krenuti sa dobrom vijesti, a to je da smo zaista ozbiljno smanjili 2 sata više provedena pred ekranom. Još uvijek je to puno. Pazite, vikendom je 78,3%, ali to je 9,1% manje nego 2015. Radnim danom je to 41,2%, ali to je gotovo 15% manje nego prije nekoliko godina. I to smatram zapravo jako dobrom vijesti. Za razliku od toga, sve manje djece provodi 3 i više sati tjedno u organiziranoj aktivnosti. Čak 7,4% manje nego 2015. godine. 2015. godine je 51,5% djece bilo u nekoj koji je bilo dostatno, nije bilo dostatno, ispričavam se, tjelesno aktivno. Mi smo to sad povisili na 58,9%. Samo 40% djece nam je dostatno tjelesno aktivno. Igrali smo se više manje dostatno, igramo se i dalje i spavamo savršeno. Naša djeca nemaju problema sa dosizanjem 9 sati sna dnevno, nisu ga imala ni 2015. tako je ostalo do danas. Da ponovimo, spavali smo i spavamo dobro. Više manje smo se jednako dobro igramo aktivno svakoga dana. Nažalost, raste nam rizik, i to prilično, gotovo 8%, od neorganizirane tjelesne aktivnosti. I ono što je jako dobra vijest, značajno smo, zaista značajno, radnim danom čak 15% smanjili vrijeme provedeno pred ekranima. Ali, s druge strane vage su prehrambene navike. Ono što uneseš, naspram onog što potrošiš. Tu imamo 5 rizika. Jedan je izostanak svakodnevne konzumacije voća i povrća. Znači svaki dan treba jesti 5 do 9 porcija voća i povrća. Kad ja kažem 5 do 9, to zvuči strašno puno, ali 5 do 9 je jedna porcija ono što stane u vašu šaku. Znači u dječju šaku stane manje nego u moju šaku. Šaka salate je 1 porcija. Izostanak svakodnevne konzumacije doručka. Spomenut je tjedan doručka, jer smo uočili da nam je to 2015. bio jako veliki problem i prošle godine smo prvi put organizirali tjedan doručka od 12. do 16.10. Baš zato da osvijestimo važnost doručka. I sve ovo što je više od 3 puta tjedno. Brza hrana, grickalice, zaslađeni napici. Kakva je situacija? I dalje smo loši s voćem i povrćem.
2/3 naše djece, 66,3%, ne jede svježe voće svakodnevno. Gotovo 80% djece ne jede svakodnevno povrće. Ja moram reći da smo rizik smanjili. I za voće, nešto više za povrće. Rezultati su bili lošiji prije nekoliko godina, ali još uvijek su poražavajući. Ono na što želim zapravo obratiti pažnju u ovom predavanju je doručak. Svi znamo koliko je važan taj doručak, posebno za školarce. Nažalost, 31,7% naše djece svakodnevno ne doručkuje, što je jedan značajan porast u odnosu na 22,9% iz 2015. Tada smo uočili da nam je to što djeca ne doručkuju svakoga dana ozbiljan problem. I krenuli smo zapravo u taj tjedan doručka i prvi put smo ga imali prošle godine. Nismo ni slutili da u odnosu na 2015. će ovaj rizik toliko narasti. Gotovo 32% djece ne doručkuje svaki dan. Ni vikendom, ni radnim danom. Ja to stvarno ne znam zašto, ali znam da ćemo morati na to staviti naglasak. Niti jesmo, niti smo sad naročito skloni, barem tako kažu roditelji, picama, hamburgerima i slično. Čak smo smanjili taj problem, tako da samo 2,9% djece je pod rizikom. Odnosno, konzumira ovu vrstu hrane 3 puta i više tjedno. Ali zato volimo i čokoladu, i bombone, i krafne, i dakle sve što je slatko, i naš rizik je ovdje narastao u odnosu na 2015. godinu. 3% više djece nam jede 3 puta više tjedno čokolade i bombone i 31,2% krafne i pite. Svako treće dijete praktički je u riziku. Jede više od 3 puta tjedno nekakve slatke grickalice. Osim doručka, koji nas je zapravo neugodno zatekao, jer smo mislili da je 22,1% koji smo imali nešto najgore što može biti kad ono bitno više u ovom istraživanju. Ono što se pokazalo kao ogroman rizik, rastući rizik od gotovo 8% je konzumacija zaslađenih napitaka. Što je zapravo više manje šećer. To su one skrivene kalorije. To je ono što nutritivno ne nosi ništa, a kalorijski puno. To je ono, u jednom napitku od pola litre imate oko 10 ovih vrećica šećera za kavu. Pa je li to piće ili hrana? Ja bih rekla da je to dosta, tu je profesor Krznarić, ja bih rekla da je to dosta bogat kalorijski gledano obrok, nakon kojeg bi trebao popiti malo vode. I danas se zna da je zapravo problem debljine u djece jako vezan za konzumaciju zaslađenih napitaka, jer su to skrivene kalorije. Ne računaju s njima. To je nešto što usput popiješ. I to nam je naraslo za 7,9% u odnosu na 2015. Tako da je naših 37% djece u ovoj životnoj dobi pod rizikom. Da sumiram, smanjili smo rizik svakodnevnog nekonzumiranja voća ili povrća, ali i dalje dramatično loše. Voće svaki dan ne jede 66% djece, a povrće bitno više. Ono što se pokazuje kao veliki problem je doručak. Puno veći udio djece je pod rizikom jer ne doručkuje svakodnevno. Nismo baš puno konzumirali hamburgere i pomfrite i tome, pice i tome slično. Smanjili smo taj rizik. Nažalost, povećali smo rizik slatkih grickalica, a naročito zaslađenih napitaka. Dakle, doručak, odnosno nedoručkovanje i zaslađeni napici su nam se sada izlučili kao ključne stvari na koje ćemo morati djelovati u sljedećim godinama. Debljina je socijalno uvjetovana, pa zapravo od 90. godina, kad je prvi rad objavio profesor Marmot, do danas smo utvrdili da su svi
poboli i pomori socijalno determinirani u odraslih. Sad znamo da je to tako i u djece. Zato smo i uključili područne škole. Gdje god vidite ovdje malu ovu zvjezdicu, znate da je tu statistički značajna razlika nađena. Prema tome, svaki viši stupanj urbanizacije nosi statistički značajno manji rizik za debljinu. Znači, značajno je manji rizik da će dijete imati prekomjernu tjelesnu masu i debljinu ako živi u urbanoj sredini u usporedbi s ruralnom sredinom. Također, ako je barem jedan roditelj s višom razinom obrazovanja, to nosi statistički značajno manji rizik da će dijete imati previše kilograma u usporedbi s obiteljima u kojima su oba roditelja sa srednjom ili nižom razinom obrazovanja. Što se tiče zaposlenja, razine zaposlenja, tu nismo našli statistički značajnu razliku. Postoji naznaka razlike, znači zanimljivo je ukoliko su roditelji zaposleni, to nosi manji rizik za razvoj debljine nego ako roditelji nisu. Spomenuto je školsko okruženje i to smo preko naših upitnika proučavali, baš zato što sam rekla, to nije individualan izbor, to nije individualna odgovornost, hoćeš imati previše kilograma. To je zapravo to obesogeno okruženje u kojem živiš i koje te naprosto zato jer je takvo tjera da imaš previše kilograma. Mi ne bismo trebali mijenjati djecu, mijenjati roditelje, mi njih moramo educirati naravno, mi trebamo mijenjati okoliš. Mi moramo stvarati uvjete, stvarati okoliš u kojem naprosto možeš konzumirati ono što si naučio. Imaš negdje nešto dobro za pojest, imaš se gdje kretati. I zato su ova pitanja zapravo jako važna. Naše škole koje imaju igralište, njih čak 84,1%, nudi mogućnost djeci da dođu kad nema škole i igraju se na tom igralištu. I to je dobro. Međutim, svi znamo da na ta igrališta dolaze i odrasli. Pa dođe dijete, pa dođe odrasli, pa da vidimo tko će igrati košarku ili nogomet. A ima i brojnih drugih aktivnosti na igralištima. Prema tome, vrlo vjerojatno i roditelji bi voljeli da djeca mogu, baš kao što smo mogli mi, ja se toga sjećam, dođeš kod domara, on ti otvori dvoranu u školi ako je ima, igraš se unutra. I kad je loše vrijeme, i kad pada kiša, to je bilo neko mjesto druženja. Nažalost, samo 0,01% škola koje imaju dvoranu nudi mogućnost korištenja te dvorane učenicima izvan nastave. I žao mi je što tu sad nije ministar Fuchs, ali mislim da je to jedna od onih stvari na koju bi trebalo sustavno djelovati, organizirano djelovati. Znači, pustiti djecu da se osjećaju u svojoj školi kod doma, da dođu u nju s radošću, da im se otvore vrata, da se igraju unutra zaštićeni od svih drugih koji se igraju na igralištima, da se igraju unutra kad pada kiša, kad je loše vrijeme, kad je vjetar, da se naprosto kreću. To bi bilo iznimno važno i zato jer istaknut ću jedan podatak, evo tu mi je i doktorica Pavić koja vodi HBSC istraživanje, tako da ga zapravo temeljim i na HBSC istraživanjima, a i na ovome. Prilikom ulaska u osnovnu školu, i to naglašavam zato, jer ja stalno naglašavam, pa nije debljina osobni izbor. To je okoliš koji utječe na nas. Na ulasku u osnovnu školu 88% naših prvašića je dostatno tjelesno aktivno. Vjerovali ili ne, jer to je zaista ta kategorija, na izlasku iz osnovne škole 17%. Pa dobro, šta se desi u tih 7-8 godina života u osnovnoj školi? Da se toliko sustavno uruši razina dostatne tjelesne aktivnosti s početnih 88% na 17%. Nažalost, s tih 17 padne na 16 i tako ostane do 65. godine života. Iza toga je samo 6%. Znači, imamo niz problema, sustavnih problema. Dijete kad dođe u osnovnu školu, zapravo ga se sustavno uči sjedilačkom načinu života.
Čak 56% naših škola, naglašavam, to su i područne i matične škole, nema dvoranu za vježbanje. Istina, to je 16,12% naših učenika koji nemaju pristup dvorani. Nema dvorane, ovise o snalažljivosti učiteljice, eventualno nekakvom parku koji mogu otići odvježbati i tako dalje i tako dalje. A one škole koje imaju dvoranu, samo 0,01% njih nudi mogućnost da djeca u toj dvorani budu mimo kurikulumom zagarantiranih u tom trenutku 3 sata tjelesnog odgoja u višim razredima 2. I zato smo mi, moram se malo vratiti na Živjeti zdravo, jer mi svi skupa radimo na tom javnozdravstvenom projektu i osmislili poligone i to je jedno veliko međuresorsko ulaganje. Već je 120 škola, matičnih škola dobilo poligone, a ove jeseni, ako prođe natječaj, a nadam se da konačno hoće, bi naše sve područne škole trebale dobiti poligone, tako da djeca u svim područnim školama, baš kao i u matičnim, imaju, neću reći idealno rješenje, jer dvorana bi bila idealno rješenje, ali sumnjam da imamo 1000 puta 15 milijuna kuna, koliko otprilike u prosjeku košta dvorana, imaju rješenje za vježbanje, koje onda se može postaviti i vani, pa ta djeca mogu se igrati vani na tim poligonima, mogu se postaviti bilo gdje u školi i to je jedna priča koja je krenula još davne 2009. godine, koja je dobro ispilotirana, koja je sad evaluirana u 120 matičnih osnovnih škola i te poligone kupujemo sredstvima Europskog socijalnog fonda i time ćemo, ja se nadam, stvoriti preduvjet u svim školama da djeca mogu vježbati. Ukoliko još i obećanje ministra Fuchsa da će poraditi na tome da imaju više sati tjelesnog odgoja se ostvari, mislim da ćemo biti na dobrom putu da promijenimo ovaj dramatičan trend pada s 88 na 16% unutar 7 godina. Inače vam još nisam rekla, a mislim da nije nevažno, da najveći problem s neimanjem dvorana je u kontinentalnoj regiji. Za razliku od toga, zanimljivo, najveći problem sa neimanjem školske kuhinje u Jadranskoj regiji. Samo 36% škola Splitsko-dalmatinske županije recimo ima kuhinju. Inače u Hrvatskoj 70,3% škola ima školsku kuhinju i 5,6% škola ima automat. Ovaj automat je u pravilu izvor nezdrave hrane i ja mislim da tu trebamo apelirati ne na uklanjanju automata, nego na promjeni palete proizvoda u tim automatima, jer ako dijete nema školsku kuhinju, ovo je njegov izvor možda pravilnog izbora. Usporedili smo i dostupnost hrane i pića u školima. Prvo ću vam pokazati ono što je dobro. Prije nekoliko godina je čak 3% škola nudilo, znači bilo je dostupno u školi nabaviti, kupiti energetska pića u osnovnoj školi. Danas toga više nema. Isto tako, škole su osvijestile problem zaslađenih gaziranih pića i sad je samo u 1% škola ono dostupno. Tu smo preko 25% se smanjilo. I, zahvaljujući, pretpostavljam, shemi voća, u školama imamo dostupnost voća 9,4% veću nego 2015. Međutim, mliječni proizvodi pad od 12,2%. Povrće pad od 25,3%. I ja se zapravo iskreno nadam da će ovo je bilo prije sheme voća, povrća i mlijeka, da će ova shema objedinjena voća, povrća i mliječnih proizvoda promijeniti ovu lošu priču. I imamo porast dostupnosti slatkih grickalica. I za kraj napravit ću usporedbu od 1980. do danas. Kao što vidite, i djevojčice crveno i dječaci plavo nam rastu, kako u tjelesnoj masi, tako i u tjelesnoj visini. Od 1980. godine i profesorice Prebe koja je provela to istraživanje, preko 2003. i profesorice Jureše koja je provela istraživanje,
te 15. i 19. naše kozi istraživanje, mi možemo reći da su nam dječaci 10,8 cm viši od 80. do danas i 7,6 kg teži. Djevojčice slično, 10,5 cm više i 10,5 kg teže. Ali ne ide to centimetar za kilogram. Pa ne možete se vi zdebljati 70 kg i narasti 1 metar. Jer ako se to dešava, onda se desi ovo. A to je porast prevalencije prekomjerne tjelesne mase i debljine od 2003. do danas. 2003. i na 4. i 6. na 8. ovo je istraživanje koje je provodila profesorica Juriša i ustupila nam je podatke. A 15. 16. i ovo danas su kozi podaci. Oni su metodološki usporedivi i zato ih ovdje prikazujem. Mi smo 2003. na 4. imali u prosjeku oko 20,8% djece sa previše kilograma. Sad smo na 35%. Kao što vidite, cijelo vrijeme rastemo. Ja ovdje želim istaknuti 2 stvari na ovom grafu. Prvo je da smo zaustavili porast. Vidjet ćemo šta će se desiti zbog epidemije koja je među nama zadnjih godinu dana. Ali smo ga zaustavili. A drugo što želim istaknuti je da smo zapravo prepolovili razliku između djevojčica i dječaka u odnosu na 2015. ili na 2006. kad je ona dosezala gotovo 8%, a sad smo na 4% više dječaka s problemom prekomjerne tjelesne mase u usporedbi s djevojčicama. Smanjujemo problem u dječaka, zaustavili smo trend porasta, to je jako dobra vijest. Nažalost, problem nam raste u djevojčica. Kao što sam prije nekoliko godina govorila, raste nam problem u dječaka s Mediterana, tako sad moram govoriti, raste nam značajno problem u djevojčica s Mediterana. I za kraj, već spomenut 4. ožujak. 4. ožujak ove godine, zapravo vrlo simpatičan datum, 4321, kreni. I možda je stvarno zadnji trenutak da svi ujedinimo snage i da napravimo jednu ozbiljnu mrežu. Mi bez vas, novinara, ne možemo. Vi bez naših podataka možda nemate o čemu pričati. Prema tome, pozivam i primarnu zdravstvenu zaštitu, pozivam i udruge, pozivam i novinare, zato jer everybody need everybody. I samo zajedničkim snagama i samo jednom dobrom mrežom, jednom multidisciplinarnom suradnjom bit ćemo u stanju se suprotstaviti ovom ozbiljnom problemu koji je rizik za vodeće kronične nezarazne bolesti od kojih ljudi umire 90-92% ljudi u Hrvatskoj. A ne samo da pričamo o ovom problemu danas, 4. ožujka na Svjetski dan debljine ili 16. ožujka na Hrvatski dan osviještenosti o debljini. Hvala vam na pažnji i tu sam za pitanja.